Argumenti. Četvero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina, srce svake misli. U potrazi za argumentima. Otvoreno i jasno. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. Crkva, obitelj, domovina i društvo. Naše su teme. Tim iskusnih novinara. Od ove jeseni, nova emisija HKR-a. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:05. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Poštovani slušatelji, dobro jutro, dobrodošli u posljednje ovo tjedne argumente. Nedavna najava iz ureda predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović o nužnosti kreiranja brenda Hrvatske ovih dana počinje se ostvarivati. U subotu će se na Pantovčaku na prvoj radionici okupiti članovi radne skupine, stručnjaci iz područja marketinga, kulture, kreiranja imidža. Tim povodom u studiju razgovaramo s našim gostima, doktoricom Anom Tkalac-Verčić, predsjednicom Hrvatske udruge za odnose s javnošću i članicom radne skupine. Dobro jutro. Dobro jutro. Gospođom Draganom Lucijom Ratković-Ajdemir, savjetnicom za upravljanje u kulturi i turizmu. Dobrodošli. Hvala lijepa, dobro jutro. I monsignorom Nedjeljkom Pintarićem, ravnateljem Muzeja Blaženog Alojzija Stepinca ovdje u Zagrebu. Pozdrav. Moje ime je Ivan Tašev, današnji sam urednik argumenata koje možete pratiti uživo video prijenosom na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija, gdje se možete uključiti reakcijama i pitanjima. Očekujemo vaše javljanja i komentare i putem SMS poruka, pišite nam na broj 099-460-9988. Pitamo vas kako stvoriti pozitivan imidž i brand Hrvatske. Za početak, doktorice Tkalac-Verčić, evo preko sutra započinje s radom skupina za razvoj brenda u Uredu predsjednice Republike i vi ste kao profesorica na Zagrebačkom ekonomskom fakultetu članica te radne skupine u kojoj je 40-ak članova tima. Pa možete nam reći što se želi postići tim susretima, koji rezultat priželjkujete nakon vaših susreta? Želimo da Hrvatska razvije odličan brend. To je rezultat koji želimo postići. Dakle, to nije prva takva inicijativa, već se godinama u Hrvatskoj u različitim periodima osnivaju skupine čiji je osnovni cilj upravo razvoj neke zajedničke strategije za usmjeravanje marke Hrvatske, identiteta, imidža Hrvatske. Međutim, očito takvih inicijativa nikad dovoljno, jer uvijek vidimo prostor da se dodatno unaprijedi taj brend. I ideja ove inicijative je ponovno, ali na jedan vrlo širok način obuhvatiti različite struke koje se dodiruju sa imidžem i identitetom Hrvatske i pitati ih za mišljenje, pitati ih za to što oni misle da čini brand i sve te zajedničke ideje koje obuhvaćaju zaista širok spektar hrvatskih elemenata identiteta poput sporta, gastronomije, turizma, kulture, arhitekture itd. sve ujediniti u jednu jedinstvenu priču. Ako širok broj stručnjaka svaki iz svog ugla da uvid u to kako bi se Hrvatska strateški trebala brendirati, onda će i svaki naš pojedinačni napor imati zapravo jednu krovnu ideju, jedan kišobran ispod kojeg se stvari mogu usmjeravati i voditi u nekom jedinstvenom smjeru. Rekli ste da ovo nije prva takva inicijativa za kreiranje marke Hrvatske, pa gdje vidite potencijal da ova priča ovoga puta bude uspješnija? Pa ja mislim da je to normalno da se takve inicijative javljaju periodički. Mislim da i mi zorimo i mislim da je i svijest o tome koliko nam je nužno usmjeravati brand Hrvatske, bez čega zapravo imat ćemo svi na kraju posljedice u gospodarskom, kulturnom i političkom smjeru. Tako da je jako smo svi osvijestili koliko je to važno. Zahvaćen je doista širok spektar stručnjaka. Mislim da su svi jako pozitivno ušli u to i vjerujem da će ovaj puta isto biti napravljen korak prema naprijed. Na ovom prvom susretu koji je održan prije 3 tjedna, to je bio više neki inicijalni susret, radna skupina počinje raditi za 2 dana, pa taj prijedlog predsjednice naišao je i na brojne pa i negativne komentare i kritike, pa kako to komentirate?
Pa ja mislim da kad nešto predloži predsjednica ili bilo koja politička figura, uvijek postoje pitanja o tome što se nalazi politički u pozadini toga. Ja stvarno mislim i vjerujem da političke konotacije ovaj puta mogu biti svedene na minimum, jer je obuhvaćen stvarno širok broj stručnjaka koji imaju vrlo različite političke orijentacije. Mislim da je ideja da je to pod predsjedničinom, zapravo u nekakvoj zajedničkoj inicijativi koju je predsjednica pokrenula, dobro, zato što to daje jednu vidljivost i ozbiljnost tom procesu, ali mislim da politički zbilja trebamo u ovom slučaju odustati od bilo kakvog konteksta i da moramo shvatiti da je to univerzalno važno. Gospođa Ratković, ajde mi, evo, čuli smo da je predsjednica otkupila taj forum. Da li mislite vi da je to prava adresa za kreiranje imidža i identiteta Hrvatske? Tko bi zapravo to biti nositelj te procesa brendiranja? Pa zapravo mi je teško, nisam nikad razmišljala baš na taj način da znam tko je i ja sam sretna da je netko. I mislim da ovo što je i kolegica rekla prije, da je stvarno važno da pustimo prostor takvim inicijativama i da svaka inicijativa koja okuplja ljude od struke, koja u tom smislu i koja naravno dolazi iz mjesta koje je vidljivo, jer je važno da se takvim procesima daje vidljivost, mislim da je to pozitivno. Znači u tom smislu apsolutno da je to pokrenuo i nekakvo sveučilište, što sveučilišta rade, odnosno fakulteti. Dakle, svi mi na nekim razinama se bavimo tom temom, ali ovo daje jedan drugi kontekst. Mislim, vidljivosti. Evo, upravo o tome i pričamo. Dobro, pa vi se bavite brendiranjem, možemo tako reći, na nekim manjim lokalnim tako razinama. Pa čija je odgovornost stvaranja i prepoznavanja zapravo te bogate hrvatske baštine, povijesti, tradicije, kako ona ne bi ostala nepoznata? Pa ja se bavim zapravo identitetima. Znači, prvenstveno se bavim kulturnom baštinom i prirodnom baštinom. Dakle, bavim se nečim što na nekom području smo naslijedili i pomažem lokalnim zajednicama da zapravo nađu neku svoju malu zlatnu žilu. Kucavicu koja je još uvijek živa, u smislu baštinskog identiteta koji je još uvijek živ, da bismo onda razvili priču o tom mjestu. Često puta inicijative dolaze iz sektora turizma i to iz kontinentalne Hrvatske, zato što ja sam baš nedavno nešto radim u Opatiji pa sam rekla naša mjesta na obali se ponašaju kao djeca jako bogatih roditelja koja ne moraju se puno truditi jer su sve dobila. A ovi naši mali, evo, to stvarno je slikovito, siromašni sinovi s kontinenta moraju puno više raditi da bi zapravo bili na mapi turističkoj Hrvatske i da bi privukli posjetitelje i zapravo stvorili nekakvu osnovu za svoj razvoj. U tom smislu sam radila sa više takvih zajednica i kažem, uvijek je jako važno da u lokalnim zajednicama postoji ta inicijalna volja i moj način rada je upravo taj nekakav, to se zove bottom up, odnosno od korijena. Znači, raditi sa manjim zajednicama, jer Hrvatska, što je Hrvatska? Hrvatska je naravno jedan pojam, to je naša država, jel? I ona ima zapravo jako puno u sebi identiteta, jel? I brendiranje Hrvatske nije tako jednostavan. Mi smo jako i raznoliki, i geografski, i po različitim kulturnim utjecajima, gledam sada kroz kulturnu baštinu, jel? Tako da ja volim taj put koji ide od ozdo, gdje zapravo sama sam već spoznala više puta da smo mi sami sebi nepoznati. Da mi zapravo ne znamo, evo živimo u kvartu Ksaver, da li ljudi iz Ksavera znaju otkud dolazi ime Ksavera? Znači da imamo tu poveznicu prema vlastitom svom prostoru u kojem živimo, što smo naslijedili, što se tu zapravo događa i koja je priča nama u srcu da bi ju mogli ispričati nekom drugom. Jer ako to nama nije u srcu, teško ćemo nečije tuđe srce zapravo privoliti da nas voli, razumije, poštuje i slično. Često ste, evo, i u svijetu, po drugim zemljama, jer ste članica i nekih federacija vani, pa čime, evo, kad se susrećete s ljudima, po čemu je Hrvatska prepoznatljiva u tim okvirima, možda međunarodnim, i čime može konkurirati drugim europskim zemljama kad govorimo o kreiranju brenda i imidža? Što se tiče kulturne baštine, prije nego što krenemo, kulturnoj baštini, sport, znači nogomet. Sport je definitivno gdje god, ja se sjećam, bila sam jednom na jednom školovanju u Senegalu,
Znači, došla sam u neko malo selo u Africi gdje tako je smiješno kako gledaju televiziju, imaju neke antene, uopće ne znate kako je to moguće. I svi su mi govorili Šuker, Šuker. Znači, to je činjenica da je naš sport, posebno nogomet, ali i druge naše grane sportova, da je to jedan snažan brend, ali ja o tome ne mogu manje govoriti. Ja mogu govoriti o kulturnoj baštini i više puta sam već rekla, mi zapravo od kulturnih i prirodnih nekakvih jakih priča imamo Dubrovnik, imamo Plitvice. I to su i UNESCO-vi spomenici, imamo našu obalu, manje se, apsolutno se ne percipira ostatak Hrvatske, naravno Zagreb kao glavni grad koji dolazi u fokus i sad smo i naravno članica Europske unije i tako dalje. Međutim, mi zapravo imamo toliko puno priča koje su potpuno neosvještene od naše znanstvene povijesti, od Ruđera Boškovića, od tako fantastičnih zapravo ljudi koji čine našu kulturnu baštinu, znanstvenu baštinu, dakle općenito nekakav naš identitet, su toliko malo poznati. Evo recimo, ove godine je godina troje. Mi zapravo ne znamo da je Ruđer Bošković bio prvi, prije Šlimana, koji je rekao tu se zapravo treba tražiti troja. Recimo, te stvari su neke stvari o kojima mi malo znamo. Znaju naši, naravno mi imamo jako puno prekrasnih i fakulteta i profesora i studenata koji su zainteresirani. Međutim, to je to malo više okretanje sebi, ali na taj način da se zapravo osvijesti da ta naša baština je univerzalna i da je ona evropska. To nam može dati puno više snage da nađemo svoje mjesto u različitim europskim asocijacijama, da se povezujemo, da postoji zapravo jedna velika mogućnost da na taj način zapravo kulturnom diplomacijom se povezujemo s Europom, da ona bude svjesna što mi imamo. I koju baštinu zapravo na ovom području baštinimo. Monsignore Pintarić, evo čuli smo kako i kultura i šport mogu biti važne značajke identiteta, no što je evo s vjerskim simbolima, na koji način sakralni objekti i duhovna baština mogu biti iskorišteni za stvaranje prepoznatljivosti nekog naroda i kulture? Kad govorimo o identitetu, onda govorimo o različitim elementima koji utječu na taj identitet. Tako, kad govorimo o vjeri, zasigurno moramo polaziti od te činjenice da je to također sastavnica onog globalnog identiteta, mislim u nacionalnom smislu jednog naroda. Kad govorimo o katoličkoj vjeri, možemo reći da je ona bila prva globalizacijska, koja je kao katolička crkva objedinjavala različite narode, davala različite vrijednosti kao oznake svojega identiteta, i ujedinjavala na kraju. Danas, kad živimo u ovom globalizacijskom društvu, još više moramo upoznavati svoje vrijednosti, dakle na svojoj nacionalnoj razini, da bi u tom globalizacijskom svijetu mogli nuditi drugima i neke, dakle, svoje vrijednosti, svoje identitete. Nažalost, vidimo da je i u nedavnoj prošlosti nastao lom određeni u tom periodu nakon Drugog svjetskog rata, kada je, dakle, vjera je bila opijum za narod, a ne da je to bilo povezivanje naroda i svega onoga što vjera donosi. Od onih prvih tragova kršćanstva, evo tu smo, vi ste spomenuli na Ksaveru, ja bih malo spomenuo niže Mirogojsku cestu, gdje je nađena takozvana Mirogojska svjetiljka ili uljanica, koja datira negdje iz 4. stoljeća, koja je prvi znak kršćanstva na ovim zagrebačkim prostorima. Da pitamo nekoga u gradu Zagrebu koji je to prvi znak kršćanstva u gradu Zagrebu, vjerojatno će svi ići na Zagrebačku katedralu i na neka kasnija stoljeća. Ovo je bilo puno ranije. Znači, treba sinergija različitih skupina u našem društvu, dakle, od onih koji se bi ex profeso to trebali time baviti, pa do onih koji vole baštinu, do onoga lokalnog stanovništva u pojedinim mjestima koji su živjeli svoje običaje, iz tih običaja su stvoreni određene vrijednosti i na tim običajima, dakle, treba dati mogućnost da oni i dalje žive, ali ne kao turistička tek ponuda, nego kao stvarni život. Evo, mi kad polazimo od vjere,
to je to pitanje koje govori o onom unutrašnjem duhovnom životu, određenoj mistici. Dakle, kad govorimo o turizmu, zasigurno da ne možemo svesti na istu razinu i hodočašća koje su se odvijale, koje su bile u začecima samog nekakvog migriranja ljudi, odlaska, traženja drugog iskustva i svega onoga što danas turizam znači. Zasigurno da, dakle, taj hodočasnički turizam ima svoju vrijednost, svaka, mogli bi reći, biskupija u Hrvatskoj ima svoja marijanska svetišta, ima svoja druga svetišta, svoje najstarije crkve, svoje, dakle, sve bi to trebalo, kako smo rekli na početku, brendirati i svemu tome treba dati suvremeni značaj u ovom trenutku u kojem živim. Pa evo, koliko Hrvatska biskupska konferencija kroz svoje vijeće za kulturu i crkvena kulturna dobra uspijeva nametati te inicijative na nacionalnoj razini, znamo za ovu crkvu hrvatskih mučenika u Udbini, i kako zapravo sakralnu baštinu pretvoriti u novu vrijednost? Sakralna baština je ona koju, zbog koje većina turista i možda nekad dolazi u Hrvatsku, i ne dolaze samo zbog sunca i obale i mora, nego dolaze i vidjeti taj dodatni sadržaj koji je nastajao stoljećima. Dakle, ne može se sad očekivati od Hrvatske biskupske konferencije da će ona dati nekakve globalne planove po kojem će se i dogoditi brendiranje i dogoditi oživljavanje možda neki običaj nečega što je na vjerskom području važno u svim drugim biskupijama. To je prvotno na samim biskupijama, odnosno i na samim župama, jer ta struktura, dakle, u Katoličkoj crkvi jako dobro postoji, i ukoliko na razini jedne župe postoje zainteresirani ljudi, opet u sinergiji svih koji znaju nešto u toj lokalnoj zajednici, da se dogodi, da se otkrije nešto što je nepoznato, da se da nova vrijednost, novo značenje onom što je poznato, i da, dakle, ljudi se upoznaju s time i uživaju u tome, da i participiraju, uživaju u tome i jednostavno štuju to na neki način. Evo, doktorice Tkalac-Verčić, što nekako treba biti temelj za izgradnju cjelovitijeg hrvatskog brenda i imidža u svijetu? Čuli smo ove manje lokalne priče, da li to treba biti skup tih manjih identiteta ili trebamo istaknuti jednu, dvije, tri stvari i na koje treba onda staviti fokus? Znači, u marketinškoj teoriji identitet koji je dio, recimo, onog što bi se nazvalo ugled, odnosno, recimo, uvjetno rečeno, marka ili brand, kako smo sad to počeli po novom zvati, iako imamo lijepu hrvatsku riječ za brand. Identitet dolazi iznutra. Znači, u tom cijelom procesu najvažniji prvi korak je provjeriti kako Hrvati doživljavaju vlastitu marku ili vlastiti identitet, pa onda vlastiti brand. Sve ovo o čemu pričamo apsolutno stvara neki sinergijski učinak toga kako se doživljava Hrvatska van Hrvatske. Ali ne možemo to učiniti bez da provjerimo kako se Hrvatska doživljava unutar Hrvatske. Brand već postoji. Dakle, nije brand kreiranje ničeg novog. Brand je jasnije uobličenje i komuniciranje onog što Hrvatsku čini. Bez obzira koji je to aspekt, je li to na nekoj lokalnoj razini ili na nekoj nacionalnoj razini, sve te elemente mi već imamo. Svi ti elementi su nešto na što smo ponosni, ali možda nisu dovoljno vidljivi jer ih ne komuniciramo dovoljno jasno i glasno. Zato se sport probija fantastično, jer on ima svoj način komunikacije i svoje procese koji ne moraju biti uvjetovani marketinški, i zato za njega svi znaju. Ja sam uvijek fascinirana time koliko je nepoznata naša fantastična gastronomija. Jer mislim da je zbilja jedinstvena i da je van serijska, a ljudi koji žive malo dalje od Hrvatske ne prepoznaju to kao element naše marke. Tako da, kao što je rekao i Monsignor, mi moramo početi sa nižom razinom. Ljudi koji imaju inicijativu ili ideju moraju na neki način graditi to u jednu veliku sliku koja će onda kroz neki period vremena biti vidljiva i van granica Hrvatske, sve dalje i dalje. Pa jesmo li u opasnosti ako mi ne definiramo tu svoju sliku o sebi koju želimo komunicirati prema van, da druga mišljenja i slike koje nam drugi postavljaju bude neka naša marka Hrvatske? Da, ne samo da smo u opasnosti, lijepo ste to rekli, nego se to zapravo i događa. Neki elementi našeg identiteta, pa onda imidža i marke, su vidljiviji nego ono što bismo mi željeli da bude najvažnije. Nekada smo obilježeni stereotipima koji uopće nemaju veze s tim kako zapravo naš brand sada funkcionira. Ovdje govorimo o nekim suštinskim elementima brenda. Postoje još uvijek neki dijelovi svijeta gdje nas pitaju je li opasno doći u Hrvatsku i postoji li neka opasnost od rata.
ljudi vide samo najvidljivije elemente. Ono što mi hoćemo prikazati moramo nekako puno jasnije podvući i da, moramo biti oprezni da elementi priče koje ne želimo tako ispričati ne odu na pogrešan način dalje. Poput ove priče da se uz Hrvatsku još uvijek veže rat ili neke takve... A to sam uzela kao ekstreman primjer, nadam se da sad ta priča polako zamire, da više čak ni neko u Americi ne doživljava da je opasno doći na Hrvatsku obalu, ali ne tako davno i to sam čula kao neku eventualnu opasnost. Naravno, osim sporta i sad, ok, sad više neće biti Šuker, sada će biti Modrić ili neki novi nogometaši, ali osim sporta, glas o nama se čuje vrlo parcijalno kada odemo malo dalje od ove neke naše najbliže Europe. Zna se da su to neki otoci, da je to neko more, ali zapravo ljudi ne razumiju tko smo i što smo i to je nešto na čemu sigurno trebamo bolje raditi. Vidite li u tom kontekstu i ovu najavu predsjedanja Hrvatske Europskom unijom za 2 godine kao priliku da se možda iskoristi taj potencijal? To je sigurno prilika, jer kad govorimo o brendu, ja mislim da je to zbilja slojevit problem. Mi moramo biti gospodarski zanimljiv brend. Mi moramo biti mjesto gdje ljudi žele ulagati, gdje imaju osjećaj da se isplati ulagati. I situacije poput te, odnosno prilika poput te, su užasno važne i moramo se vrlo pažljivo koordinirati i iskazati u toj situaciji kako bi zapravo pokazali da je ovo zemlja u koju se isplati ulagati na svaki način. Da, ne samo da se dolazi možda zbog turizma, nego i zbog investicija, pa to zapravo govori na koji način imidž svake države može utjecati i na sigurnost, i na investicije, i na razvoj, i tako dalje. Doktorice, gospođa Ratković-Ajdemir, vi ste uspješno brendirali u Ogulinu kao zavičaj bajke, Rovinjski eko muzej, radili ste na jačanju vidljivosti i prepoznatljivosti hrvatskih nacionalnih parkova. Čuli smo malo od doktorice Tkalac-Verčić što je bitno kod građenja brenda, odnosno marke. Pa evo, koliko je to kompliciran proces, zahtjevan? To u svakom slučaju jest kompleksan proces i naravno ovisi o sustavu kojeg brendiramo i njegova kompleksnost. Kada smo radili hrvatske parkove, dakle potpuni rebrendiranje zapravo nacionalne parkovne baštine, to je dolazilo od razine ministarstva. Jel? To je bila ta razina, državna razina, gdje je zapravo naš tim koji se sastoja od nas kao interpretatora baštine, odnosno ljudi koji se bavimo baštinom i njezinom interpretacijom, što znači prenošenje njezinih vrijednosti najširim skupinama. Naš tim je se sastojao od sjajnih ljudi iz područja vizualnih komunikacija i različitih vrsta dizajna, koji uključuju i produkt dizajn, IT, multimediju itd. I zapravo je naš prvi pogled na naše parkove i analiza samo vizualnog dijela, jer brand ima, znači to tome ćemo vjerojatno malo poslije, ali brand ima različite svoje inačice kako se zapravo korisnik sa njime susreće. Onda ovaj vizualni dio naših parkova prirode je bio čisti kaos. Znači svaka je ustanova, odnosno svaki nacionalni park ili park prirode su imali neki svoj vizualni identitet, često puta vrlo niskih granica, razina vizualne kvalitete. Dakle, vrlo neujednačeno. I što je to sve skupa kad smo to znali staviti na ekran, što je to zapravo govorilo? Govorilo je o jednom kaosu i nemanja nikoga koji iza toga upravlja. Znači, to je bilo kao da se radi o parkovima iz, ne znam, 10 različitih država. Ja bih to tako rekla. Znači, ono što je naš bio prvi zaključak bio je, ovdje moramo reći da je to naše i korisnik koji ide u jedan park mora dobiti istu razinu komuniciranja u svakom dijelu parkova Hrvatske. Time ćemo komunicirati, olakšati korisniku snalaženje. Jer će, na primjer, sustav orijentacije i signalizacije u svakom parku biti jednak. Jel? Različitim atraktima će on svaki za sebe biti itekako atraktivan i poseban. Ali ta jedna razina će biti ujednačena. I ono što je nama bilo važno, iza toga stoji država. Znači, to je bila poruka. Iza toga stoji jedan sustav koji brine o svojoj baštini. Jel? Tako da
Tako da je to na tim razinama, recimo, treba biti jako usklađeno te razine između ministarstva, između nekakve opće osviještenosti sa takve jedne više razine, do naravno onda upravljačkih tih elemenata na samim nižim razinama javnih ustanova koje to provode. Ja? U tom smjeru ide i komentar naših slušatelja, komentar Veronike Čulja kaže: mislim da ima smisla potaknuti pozitivu i ponos svih stanovnika Hrvatske sa serijom jumbo plakata da obznanimo brojne divote Hrvatske. Sad ona spominje i klape i dvorce Zagorja i inovatore, sve ono što smo i mi već spomenuli. No kada se spomene brendiranje, evo kaže se možda stvaranje dizajna, osmišljavanje slogana, snimanje spotova, no je li to samo to? Ne, ne, nikako. To je jedna od razina. Znači, ono što je zapravo važno, važan je život, ono što svi zapravo znademo, da nam je kao korisnicima različitih brendova, što zamjeramo je kad nam se brend predstavlja kao nešto, a mi imamo sasvim drugačiji doživljaj. Ja? Zato je taj vizualni može biti najatraktivniji na svijetu, možemo imati najfantastičnije režijske videe i ne znam ja što, ali kad mi zapravo dođemo na destinaciju ili kada, da li mi na tim razinama gdje ćemo mi doživjeti, ja sad govorim o nekome ko dolazi u našu zemlju, da li će on u svim tim aspektima zapravo kontakta u našoj zemlji doživjeti taj brend? Da li će doživjeti našu ljubaznost, da li će doživjeti našu baštinu, našu svijest, našu ljubav prema našem tome što imamo i zapravo želju da o tome i njih zabavimo sa time, da ih naučimo nečemu, jel? I da se s njima povežemo. Znači, to je temelj. Monsignore Pintariću, evo Irci imaju Svetog Patrika, Španjolska put Svetog Jakova, pa postoji li suglasje što u Hrvatskoj treba isticati kao glavni središnji vjerski simbol? Da, već imamo nekoliko projekata koji se zadnjih godina uspješno razvijaju. Spomenuo bi Marijanski hodočasnički put ili Marijina Romarska pot, koja na ruti od 802 km sabire, dakle, mnoštvo marijanskih crkava u ovom međugraničnom prostoru ovdje između Hrvatske i Slovenije. Tu je puno napravljeno u samom ovom vizualnom dijelu da su označene te pojedine rute. Sigurno je događali su se međusobni susreti i hodočašća i na toj međugraničnoj suradnji sigurno toga puno postoji. Sad, u Hrvatskoj bi zasigurno trebalo napraviti jedan marijanski hodočasnički put baš unutar Hrvatske. Evo, imamo 20-ak velikih poznatijih marijanskih svetišta. Ako tijekom godine više od 1.200.000 ljudi posjeti ta hodočasnička odredišta, znači da je to sigurno zanimljiva datost, a i određeni identitet hrvatskoga katolika. Zatim imamo i Stepinčev put koji povezuje Krašić, Zagreb, Mariju Bistricu i Lepoglavu. A spomenemo također i još jednu veliku međunarodnu inicijativu, to je Stopa Svetoga Martina. To je veliki kulturni itinerar Vijeća Europe, gdje kroz 10 kulturnih centara u različitih 10 europskih država se odvijaju i markiranja tih mjesta koja su označena sa pobožnošću koja se iskazuje Svetom Martinu, biskupu iz Tura. Dakle, sad ćemo ovih dana i slaviti Svetoga Martina. Kod nas se to većinom svodi na krštenje mošta, ali to nije samo to. Ima puno više tu što je vezano. Evo, u Hrvatskoj ima 19 mjesta koji su ili već u samom imenu imaju Sveti Martin, ili u toj tom mjestu se nalazi crkva ili kapela Svetom Martinu posvećena. Pa ovo sve što ste spomenuli, nekako ističete te hodočasničke putove, to je nekako i fokus i u cijeloj Europi. To je, evo, upravo će se krajem ovoga mjeseca održati u Štrasburu jedan susret na kojem će se sudjelovati biskupi i zaslanici pojedinih biskupskih konferencija, vijeća, dakle, biskupskih konferencija Europe, gdje će upravo razgovarati o tim itinerarima, putovima koji su vjekovima povezivali različite narode, različite države, ali evo, mogli bi reći čak i u međukonfesionalnom smislu, i gdje su i katolici dolazili u pravoslavna ili neka druga svetišta i obrnuto.
Dakle, imamo sigurno puno primjera gdje i u tom međureligijskom smislu i ekumenskom smislu imamo također što ponuditi. Mislim da je to ujedinjavanje na tom području itekako važno. Kad govorimo o toj vizualnoj percepciji, sigurno nema ni jednog hrvatskog spota bez neke katedrale, počevši od Dubrovnika, Svetog Vlaha, Zagreba. Pa evo, u Zagrebu crkva Svetoga Marka je gotovo identitetsko obilježje i znademo da mnogi, evo, koji iz Amerike, naši Hrvati iz Kanade dolaze upravo u župu Svetoga Marka i posjetiti crkvu Svetoga Marka, vele da upravo u svojim domovima i iz Hrvatske nose taj identitet, dakle crkvu, krov Svetoga Marka je taj koji, a opet kad govorimo o tome, upravo taj vizualni identitet nismo mi sami izmislili, nego je njemački arhitekt Friedrich von Schmidt unio na krov crkve Svetoga Marka, uzevši elemente iz hrvatske narodne nošnje. Tako da evo, već stoljećima to što nam je, evo, na neki način sugerirano iz iskustva nekog drugog, mi nosimo kao svoj identitet. Doktorice Tkalac-Verčić, znamo koliko brend vrijedi, evo i nedavno izvješće nezavisne konzultantske kuće pokazalo da je Hrvatska svrstana na 77. mjesto, no koliko zapravo košta samo brendiranje, je li to skup proces? Znači, izvorno je marka označavala registraciju nekog proizvoda i sad je taj pojam marke ili brenda nadrasao tu jednu svoju pravnu definiciju od koje je počela i sada tome pripisujemo zapravo jako puno toga, cijelu tu neku emociju koja se veže uz određenu marku, a marka sada već može biti i marka zemlje. Koliko košta izgraditi marku zemlje je naravno nemoguće odgovoriti, ali taj proces mora biti kontinuiran i mora se u njega puno ulagati. Ovaj dio o kojem smo sad malo više govorili, a to je taj vizualni identitet ili projekcija komunikacijska, gdje se dakle spotovima ili komunikacijskim kampanjama prikazuje što sve čini Hrvatsku i hrvatski brend, to košta puno, pogotovo ako se radi kvalitetno i ako se bazira na istraživanjima, što ja uvijek mislim da u marketinškoj praksi mora biti. Dakle, ako pazimo na koji način, kojem tržištu prikazujemo, koji je element našeg brenda, u to se treba uložiti. Ali mislim da je to ulaganje bez kojeg naprosto ne možemo u budućnosti razvijati svoju marku, tako da ne bi se usudila dati iznos tome ili neku cijenu, to bi bilo prehrabro, ali je to nešto bez čega naprosto ne možemo razvijati ništa u našem brendu u nekim daljim fazama, tako da je to nužno. Evo, pa vjerujemo da će se sa tom stručnošću i sa tom žarkom željom i krenuti u ovoj skupini koja počinje s radom za 2 dana. Pa evo, poštovani gosti, hvala vam na sudjelovanju argumentima i vama, dragi slušatelji, što ste se uključili svojim komentarima. S nama su danas bili Ana Tkalac-Verčić, Dragana Lucija Ratković-Ajdemir i Nedeljko Pintarić, a ja sam Ivan Tašev. Ostanite uz program Hrvatskog katoličkog radija. U ponedjeljak će s vama u argumentima biti kolegica Tanja Popec. Srdačan pozdrav i do slušanja. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.